Evo danas je zadnji dan škole košarke, odradili smo ove dvije sedmice sa dječicom i bili smo super, super zadovoljni. Bit ovoga svega je da se oni kroz igru uče košarkaškim elementima i da ako je ikako moguće da se približe našem klubu ili pak košarci, što je najbitnije kao sportu koji veže, koji spaja u svim segmentima. Mi smo jako zadovoljni, nadam se da su djeca njihovi roditelji isto. Pa u budućnosti što se tiče same škole košarke mislimo se proširiti u smislu broja djece, u smislu masovnosti, da u Puli konačno ta košarka dobije onaj prostor koji je nekad imala i koji svi težimo, znači što veći broj djece u školama, to znači više eventualno budućih igrača po klubovima. Ok, dečki, došli smo do onog zadnjeg trenutka, posljednjeg trenutka u školi košarke. Prije svega htio bih zahvaliti svima onima koji su nam omogućili da ova škola radi, da se zajedno s vama zabavljamo mi treneri i da vi svaki dan dolazite s osmihom na licu, što je nam bio cilj, to smo primijetili i radi toga nam je jako drago. Znači, Pavao Turić. Ivan Bilić.